Medicinski fakultet Sveučilišta u Rijeci je najveća i najstarija visokoobrazovna i znanstvena institucija na Sveučilištu u Rijeci, a druga institucija ovakvog tipa u Republici Hrvatskoj odmah iza Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Dakle, ovdje se nalazimo ispred glavne zgrade našeg visokog učilišta, ali nastava se dobrim dijelom odigrava i na našim nastavnim bazama. Najveća nastavna baza je Klinički bolnički centar Rijeka, na lokalitetu Sušak i Rijeka, Klinika za ortopediju Lovran, Zavod za javno zdravstvo i drugim nastavnim bazama. Valja napomenuti da postoji jako veliki interes za naše studijske programe. Na jedno upisno mjesto obično aplicira i prijavljuje se oko 10 do 15 učenika srednjih škola, tako da nemamo problema s upisima, ali svejedno ih jako volimo stimulirati iz tog razloga što na tržištu rada postoji velika potreba za ovakvim kadrom zdravstvenog usmjerenja svih ovih navedenih studija. Cijenu sam upisao zato mi je to bila želja od prvog razreda srednje škole. Odlučio sam se na Medicinski fakultet u Rijeci zbog dobrih recenzija općenito. I evo, dosadašnja iskustva su potvrdila te pozitivne stavove koje sam čuo prije. Pa naravno da mi se sviđa, u Rijeci je nastava tako dobro organizirana i svaki od profesora se na ovim dosadašnjim predavanjima potrudio da je stvarno bolje nego i Da, meni se prvenstveno svidjela pozitivna atmosfera, opuštenost, kolegijalnost, to me najviše iznenadilo. Meni se jako sviđa okruženje i također organizacija nastave. Time sam najviše iznenađena u pozitivnom smislu. Studiranje na Medicinskom fakultetu je zahtjevno, naporno, no međutim ima i mnogo slobodnog vremena za brojne izvannastavne aktivnosti, za uključivanje u znanstveno-istraživački rad, za sudjelovanje u brojnim projektima i akcijama koje su organizirane od strane studenata u smislu boljih vještina što se tiče naših buduće prakse u vidu mjerenja tlaka i šećera koje se svake godine održavaju na Korzu, te brojnih drugih projekata kao što su kongresi, kao sudjelovanje na različitim skupovima organizacija istih. Prema riječima naših studenata, lijepo je studirati u Rijeci, a isto tako posebno je lijepo studirati na Medicinskom fakultetu. Prema tome, ovo je javni poziv svima zainteresiranima, dođite i studirajte na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci.